Moja knjiga Praksa svijeta, biografija Ivane Brlić-Mažuranić, bavi se privatnim likom Ivane Brlić-Mažuranić, njezinim građanskim životom. Za tu sam se temu zainteresirala na temelju nekoliko različitih poticaja, od kojih mi se čini možda najvažnijim interes za povijest djevojaštva i mladenaštva, ali i interes za ženskom poviješću i povijesti svakodnevice. Ivana Brlić-Mažuranić rođena je 1874. godine, umrla je 38. godine. U tih 60 godina njezinog života na planu velike državne političke povijesti dogodile su se ogromne promjene, ali isto tako i na planu ove male, privatne, svakodnevne povijesti. I u tome smislu njezin mi se život činio jako, jako zanimljiv da se baš te promjene mogu dobro pratiti. 2010. godine izašao je njezin adolescentski dnevnik u redakturi Sanje Lovrenčić i u izdanju Malih zvona. Ona piše taj svoj adolescentski dnevnik od 14. do 17. godine, u to vrijeme, dakle od 1888. do 1892. godine ona živi u Zagrebu s roditeljima i u dnevnik upisuje vrlo interesantne podatke o svakodnevnom životu građanske djevojke i njezinim preokupacijama, interesima, prijateljstvima, načinom na koji provodi slobodno vrijeme, kulturnim praksama. Od toga, zapravo iz tog dnevnika koji sam nekoliko puta čitala, rodila se ideja da se možda proba rekonstruirati ženska povijest na njezinom primjeru. Nakon udaje, s 18 godina, ona iz Zagreba seli u Brod na Savi, udaje se za brodskoga odvjetnika Vatroslava Brlića i iz Broda uspostavlja korespondenciju sa roditeljima u početku, potom sa braćom, sestrama, kako djeca koja ih je rodila 7, od kojih je 5 preživjelo, kako oni odrastaju i s njima se dopisuje i iz te korespondencije može se jako, jako dobro rekonstruirati povijest svakodnevnice, a u kontekstu ženske povijesti također je zanimljivo zato što i iz pisama, pogotovo iz pisama koje izmjenjuje sa majkom, možemo pronaći izvanredno dokumentiranu povijest trudnoće, babinja, brige o novorođenčadi, svakodnevne povijesti, odijevanja, prehrane, gospodarske povijesti, dakle povijesti svakodnevnice na toj mikrorazini koju ona u pismima toliko dobro opisuje. U tome smislu isto tako možemo također primijetiti da ne postoji naravno na tom primjeru samo jedna ženska povijest, jer rubno prisutne su i vrlo zanimljive prakse te građanske obitelji koje se bave služinčadi i pomoći, plaćenom pomoći koje ona zapošljava i za sebe i za svoje neposredne potrebe svoje obitelji, ali i za obrazovne potrebe kako djeca odrastaju i tako dalje. Dakle, to su sve teme koje se na primjeru njezinog života mogu jako, jako dobro naći, zato što je ta dokumentacija tako dobro uređena, obimna i dobro sačuvana. U tome smislu mogu zahvaliti, zapravo zahvaljujem pogotovo skrbitelju spomeničke knjižnice, zbirke i arhiva obitelji Brlić i spomeničke knjižnice i zbirke Mažuranić, Brlić, Ružić u Rijeci, gospodinu Teodoru Tekancijani, koji je zaista bio vrlo, vrlo susretljiv, pomogao u istraživanju. Dapače, proveli smo nekoliko puta dulje razgovore u kojima smo zapravo razjašnjavali mnoge detalje koji iz same dokumentacije možda nisu toliko precizni, a pomogao je i na formalnoj razini, nabavkom fotografija i tako dalje. Zahvalna sam također i arhivistu arhiva Odsjeka za povijest hrvatske književnosti HAZU, Željku Trbušiću, koji je također bio vrlo susretljiv, koji je čak možda i izašao iz okvira svojih profesionalnih obaveza da bi mi pomogao u snalaženju s arhivom Ivane Brlić-Mažuranić koji se čuva u toj zbirci. Kao isto tako zahvalna sam svojim prijateljicama i recenzenticama Marini Protorka-Štimac i Marijani Hamršak s kojima sam razgovarala o građi, koje su pomogle da se građa što bolje sustavi i predstavi u obliku kako je na kraju završilo u knjizi. Zahvaljujem i uredniku Nenadu Rizvanoviću na uredničkoj potpori. Jako mi se sviđa naslovnica koju je prekrasno ilustrirao Tomislav Tomić, te sam i njemu zahvalna, a knjiga je posvećena mojoj djeci koja su u tom istraživanju koje je trajalo oko godine dana, nažalost, vrlo često morala slušati anegdote i priče iz života Ivane Brlić-Mažuranić, od kojih im se najviše dopala
možda podatak da je Ivana Brlić Mežuranić bila strastvena biciklistkinja.